O ovoj temi razgovaramo u nastavku Newsrooma. S nama je predsjednik SSSH Mladen Novosel. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i pozdrav gledateljima. Prije nego što samim mjerama, vidimo sada da je nekako taj narativ većih plaća preuzela i saborska oporba, ali i poslodavci u jednom dijelu, kako rasteretiti zapravo plaće, a onda namiriti eventualni minus ovom rentijerstvu, odnosno većim paušalima za iznajmljivače. Vi kao sindikat već se dugo zalažete za veće plaće. Međutim, uvijek je neki problem, uvijek je neka inflacija, uvijek je neka kriza i plaće jesu objektivno rasle, to je premijer sam često voli reći u ovih 6,5 godina mandata, međutim, ni približno toliko koliko bi mogla pratiti rast troškova života. E sad još dodatno imamo inflaciju. Hoćete li vi nastaviti tu svoju borbu i na koji način? Dakle, kako od vlade ne iskamčiti, ali zapravo postići dogovor da se doista plaće i na koji način povećaju? Da, naravno, nije u pitanju zalaganja, nego je u pitanju konkretno činjenje. Dakle, u okviru svih naših udruženih sindikata, u okviru Saveza samostalnih sindikata, dakle, mi smo kontinuirano i protekli, a posebice u prošloj godini kad je ta inflacija dobila zamah, intenzivirali pregovore kako na razini državnog i javnog sektora, tako i na razini privatnog sektora. I negdje je na razini jednog i drugog, privatnog i državnog i javnog, to je negdje bilo između oko 10 do 12% u prosjeku, negdje se uspijevalo, znači, ispregovarati povećanje plaće. Kad govorimo o povećanju plaće, onda govorimo o povećanju bruto plaće, znači na koje se uplaćuju porezi i doprinosi. Onu medvjeđu uslugu koja nam je vlada učinila sa zadnjim mjerama, kada je poslodavcima omogućila isplatu neoporezivog dijela 7,5 tisuća kuna za takozvane veće, bolje rezultate rada. Samim time nam je onemogućila, dakle, ili skratila mogućnosti kolektivnog pregovaranja za povećanja plaća, jer jednostavno poslodavci idu liniju manjeg otpora, dakle, nastoje pod navodnicima danas više novca dati radniku, a to je kroz taj neoporezivi dio. Međutim, istovremeno, naravno, radnik na taj dio nema doprinosa, ne ulazimo u mirovinski fond, znači taj dio smanjujemo se mogućnost kako će mirovinu imati sutra. S druge strane, naravno, to je pitanje zdravstva, pitanje dokad će država pod navodnicima podmirivati sva ta dugovanja u zdravstvu, a u konačnici i umirovljenici očekuju od direktne uplate putem generacijske solidarnosti veće mirovine, a to je, ako još uzmemo sivu zonu koja je u Hrvatskoj minimalno 25 do 30, ako ne preko 30% sigurno, onda se postavlja pitanje doista putem te generacijske solidarnosti kakve će uopće biti mirovine umirovljenika, kakve će biti mirovine sutrašnje umirovljenika današnjih radnika i da li ćemo doći u kolaps zdravstva. Dakle, hoću reći da definitivno mi se uvijek prvenstveno zalažemo da bruto plaća bude veća, da osnovice za plaće budu veće, međutim, a ogromne imamo probleme tu sa poslodavcima, posebice u privatnom sektoru, a kad je u pitanju državni javni sektor, tu je ajde nešto lakše, ali je... Zanimljiva je ta statistika koja se onda komunicira. Kažem, premijer vrlo često kaže, a to je, mislim, statistički, to je činjenica da su plaće rasle. Samo je pitanje u odnosu staviti u kontekst. Što vi s tom plaćom danas možete kupiti? Tako je. Poslodavci kažu, mi bi rado i više povećavali, kažu da jesu, jer u međuvremenu je tržište rada napravilo svoje, pa ste vi morali dići plaće ako želite zadržati kakvu takvu radnu snagu. To je bio isto jedan faktor koji je pripomogao, a ne zbog nekakve njihove osobne volje da nagrade svoje. Dakle, mi moramo demificirati i potpuno promijeniti u Hrvatskoj jednu paradigmu da je pitanje profita pravo poslodavca, da stvara profit, da zbog njega postoji. To je apsolutno legitimno, to nije sporno, ali taj odnos između uloženog rada radnika i u konačnosti dobiti i profita poslodavca je ogroman. I udjel upravo rada se mora daleko više staviti upravo onaj dio profita. Dakle, ne možemo danas više govoriti o tome da Hrvatska i dalje će biti konkurentna zemlja na tržištu radne snage sa ovakvim cijenima. Koliko god su te plaće rasle, ali to je cijena rada koja je najniža na razini 20 zemalja eurozone. Dobro, dakle, mi iz europskih fondova imamo cijeli niz, zaista velik novac koji
bi povećavaju tu konkurentnost, pa onda bi tu... Zašto, gdje taj novac odlazi? Pitanje, upravo to ste dobro postavili pitanje. Pitanje je gdje taj novac odlazi. Da li je sad ova mogućnost pod navodnicima, da ćemo poslodavcima mogućnost da više daju novce radnicima. Da li su doista radnici dobili više novca ili je neplaćanjem doprinosa poslodavcu ostalo više novca u profitu? Dakle, uvijek se tu može naći upitno. I ono što definitivno kod nas još to nije saživjelo, a što je u Europi normalno, da sindikati kada pregovaraju sa poslodavcem upravo pregovaraju i o tom dijelu profita. Dakle, poslodavci potpuno u Hrvatskoj još uvijek to izbjegavaju. Posebice oni poslodavci koji su svjesni da u svojim zemljama na takav način pregovaraju sa sindikatima, u Hrvatskoj im to ne pada na pamet. Naravno, mi smo tu u velikom problemu, s obzirom pogotovo što u ovom uslužnom dijelu, dakle gdje ima najviše, ajmo reći, ti strani trgovačkih lanaca, kompanija, jednostavno je pretežito ženska radna snaga, gdje radnice vrlo teško, gotovo nemoguće se mogu odlučiti za neku veću borbu. Primjer radi, evo zadnji ovaj koji smo imali štrajk u Čistoći, to je upravo bio tipičan primjer kako se putem, ajmo reći, jednog pritiska, jedne sindikalne borbe, jedne radničke borbe prije svega, može doći do većih plaća, može doći kvalitetnih rezultata u kolektivnom pregovaranju, međutim, to je vrlo teško sprovoditi u privatnom sektoru. Puno je lakše u ovom javnom, polujavnom, nego u privatnom sektoru. Obveza da se mora kolektivni ugovori postojati u sve većem broju privatnih firmi, vidjet ćemo hoće li se to mijenjati, ali kad već sad spominjete i ove uvjete i plaće i sve skupa, vrlo važno pitanje ovaj platformski rad. Vidimo i sutra će biti štrajk tih ljudi. Mm-hmm. Wolt je već izašao, odnosno njegovi radnici, dva puta u prosvjede. Je li zakon o radu krivo riješio? On se dotakao platformskog rada i mislim da ta odredba počinje vrijediti 2024. godine, ali oni su tu nekom raskoraku gdje ovise o ovim agencijama koje zapošljavaju. Znate, briše ruke, mi nismo poslodavci, a zapravo jesu. Nisu u ovom klasičnom smislu. Nego je tu posrednik koji onda radi ovako. Dakle, tu govorimo o prekarnom radu. Prekarni rad je krenuo ugovorima na određeno vrijeme još 95. godine kad je došlo do novog zakona o radu. Onda ugovor na određeno vrijeme već je postao onako prejednostavno. Onda se krenulo sa agencijskim radnicima, osnivanjem agencija, pa sad dolazimo do platforma, pa više ne znam kako ćemo to nazvati, a sve se svodi na to da se i dalje sve više smanjuje sigurnost zaposlenost i sigurnost zapošljavanja radnog odnosa i s druge strane izvlačenja maksimalno što je moguće većeg profita. Dakle, ono što je u Hrvatskoj postalo normalno početkom 90. godina, nakon pretvorbe i privatizacije, da se može obogatiti preko noći. Dakle, doslovno, znači preuzimanjem tvornica, mešetaranjem razno raznim, to se pretvorilo kasnije u neke druge oblike kad više nije bilo za pretvaranje pri takovih, naravno. Onda se to pretvorilo da se mora u Hrvatskoj kroz poduzetništvo obogatiti preko noći kroz ove razne druge uštede u cijeni rada. I ucjenjivanjem radnika sa niskom cijenom rada. Dakle, ako imaš ugovor na određeno, ako ne želiš raditi tu cijenu, evo čeka 400.000 radnika nezaposleni, sad više ti 400.000 radnika nema nezaposlenih. Gdje smo sada? Sada smo u toj priči da ako ne želiš raditi za tu cijenu, im preko tisuća i tisuća agencija koje su Hrvatsko osnovane za uvoz radnika iz trećih zemalja, mi možemo dovesti tu 100 Nepalaca, možemo dovesti 100 Indijaca, poštivajući sve te radnike i zalažujući za njihova prava, istovremeno mi tjeramo hrvatske radnike iz Hrvatske van. To sam i htjela reći. S druge strane, naravno, ova kriza ne pogađa sve jednako. Vidimo, vlada će nekako usmjeriti svoje mjere na najugroženije, socijalno najugroženije. Ostaje, vidimo, već danas po sjednici vlade ovaj niži PDV na plin i ogrjev. Mm-hmm. Što vi još u ponedjeljak očekujete da će vam biti prezentirano na GSV-u? Od ovih mjera svih koje smo imali do sada ovih godinu dana, što mislite da treba nastaviti i gdje zapravo onda najugroženijim slovi stanovništva, kako to pojačati njima potporu? Pa ono što je činjenica da je ovim geopolitičkim preslagivanjima zbog ovog rata u Ukrajini, ali općenito geopolitičkim preslagivanjem tokova, dotoka energenata, kako plina, tako i nafte, jednostavno Europska unija, dakle, preuzela odgovornost na sebe da svojim građanima mora putem upravo ovakvih mjera subvencionirati cijenu energenata.
Ta povećana cijena energenata je generirala inflaciju. Naravno da je naša vlada u toku prošle godine definitivno izgubila bitku sa trgovcima kada je u pitanju, dakle, kontrola povećanja cijena. Kad uzmemo u obzir da nam je tu uletio još i euro, pa onda i malo, ajmo tako reći, lovu mutnom i oko eura. I ono što je činjenica da sada vlada nema druge, fakat nema druge, nego da i nadalje građanima, dakle, osigura koliko toliko prihvatljivu cijenu za struju, za plin, za naftne derivate, da nastavi pomagati kako umirovljenicima, tako i socijalno najugroženijem sloju društva. I naravno, tu uvijek se vraćamo sad i poduzetništvu, kako istovremeno, bez obzira na sve ove sada, ajmo reći, špekulanske radnje pojedinih poduzetnika, bez obzira na sve to skupa činjenica, i da i poduzetnici su isto tako stavljeni u nepovoljniji položaj, jer oni naravno plaćaju i daleko veću cijenu tih energenata. Ni oni nisu proizveli tu krizu, dakle, tu krizu je proizvela politika, kako god okrenemo sa jedne, druge, treće, četvrte strane. Dakle, i tu vlada da, naravno, ima tu odgovornost na neki način pomoći svima kako ne bi došlo do kolapsa s jedne strane industrije, ali, a s druge strane socijalne, da ne kažem, održivosti građana. To je još jedno jako važno pitanje. Dakle, nisu svi ovi zemlji isti, nemaju istu plaću, nemaju isti zapravo startnu osnovu i ne bi trebalo svima na isti način pomagati. Sad, evo, govorimo o energentima, da svim kućanstvima netko ko prima iznad prosječnu plaću, dobiva istu olakšicu i cijenu kao neko koji je zaista i siromašan, na rubu siromaštva. Dobro, imaju oni dodatke ove posebne, ali nekakva je prosječna obitelj koja je zaista teško živi od mjeseca do mjeseca. E sad se tu najprije komunicirao taj imovinski cenzus, koji na kraju je ispao iz te priče, jer Hrvatska nema, kaže premijer, danas pouzdane podatke iz koje bi onda mogla određivati. Jer jedna stvar je dohodovna, druga stvar je... Pa da, to je vrlo teško. Dakle, sa ove dohodovne strane to je vrlo lakše. To je i do sada išlo, dakle, do određene visine mirovine. Određeni su bili oni dodaci. Ali tu je u Hrvatskoj problem, imate poduzetnike, evo, koji imaju možda dva stana, tri auta, ali su firmi prijavljeni na minimalac. Dakle, ali računa se onda te njegov minimalac, a ne ono što on ima doista. Ne? Da, ali nikad se nijedna vlada nije uhvatila košta s time da doista, dakle, tu bi onda pošli od onog poreza na nekretnine i na sve to skupa, da se na neki način vrednuje ili po nekim kriterijima utvrđuje nekako imovinsko stanje, imovinski cenzus obitelji, odnosno pojedinca. U konačnici, pa evo uzmite primjer kada se dodjeljuju besplatni udžbenici za djecu, onda kažemo da li su sva djeca jednaka, jesu, ali nisu svi roditelji jednaki. Dakle, nema i svi roditelji jednaku mogućnost financiranja. A sva djeca, recimo, dobe besplatne udžbenike, neovisno li to financira država ili gradovi ili tako dalje. Dobro, tako da, to možda, nije jednostavno... Možda tu ne žele niko biti etiketiran da dobiva pomoć. Tu možda bi ja ipak ostavila jednu distinkciju, nek svi dobiju. Ima tu jako puno još načina na koji način pravednije raspodijeliti državu. Pa treba, neko bi se trebao u okviru ministarstva, dakle, to nije samo pitanje sad ili ministarstvo rada, socijalne skrbi ili ne znam kojeg druga. Cijela vlada bi trebala na neki način sudjelovati upravo, jer to ova kriza neće nestati za godinu dana. Dakle, ta kriza, pitanje je kada će kada će stati, odnosno kada ćemo se mi vratiti u ono vrijeme kada je inflacija bila nešto iznad 0%. Prema tome, za neko dugoročno razdoblje mora će vlada se uhvatiti koštac sa time i, kako se one kaže, sa istom masom novca možda se može i daleko veći efekat postići, a ne na ovakav način kao što možda se radi sada. I sami ste spomenuli, dakle, ono što je u Hrvatskoj veliki problem, uz naravno ovu stavku grijanja, pogotovo preko zimskih mjeseci, velika stavka je hrana, odnosno cijena hrane. Je li vlada tu potpuno, mislim, podbacila? Vidimo sada zakašnjelu reakciju s ovim bijelim listama u kojima se nisu pridružili strani trgovački lanci. Isto vidimo primjere iz drugih zemalja gdje su se te potrošačke cijene, ipak su se države na neki način obračunale ili su bolje savladale. Svi hoće zaraditi i kad je kriza i kad nije kriza. Da, samo primjer razgovora oko prvih mjera koje su išle prošle godine, upravo evo pred godinu dana. Da. Tada je se između ostalo smanjivao PDV na određeni broj proizvoda i tada smo postavili pitanje tadašnjem ministru financija gospodinu Mariću, da li je moguće sada na neki način utjecati na trgovce da i oni smanje cijene ako vi smanjujete PDV. Ne, kaže, pa mi smo se opredijelili za slobodno tržište, dakle, slobodno formiranje cijena. Mi očekujemo onako
što bi se reklo, kulturno od tih trgovaca, proizvođača, da će oni smanjiti cijene. Međutim, što se desilo? Niti su se cijene smanjivale, one su, da bude apsurd, više rasle. I onda smo pitali, da li je moguće u Hrvatskoj nešto napraviti kao što je to napravila Mađarska, ograničila cijene određenih proizvoda? Ma nije moguće. Pa ipak je bilo moguće u 10. mjesecu, bit će moguće i sada, jer jedno je slobodno tržište kada je situacija normalna i kad nije izvanredna situacija. Mi smo sada u izvanrednoj situaciji. A kada vlada istovremeno sa novcem iz državnog proračuna potpomaže poduzetnike, onda oni moraju se obvezati za nešto, dati građanima za uzvrat. A do sad tih obaveza nije bilo. Gospodine Novosel, hvala vam puno. Pratit ćemo naravno i u ponedjeljak i vidjeti koje točno mjere očekuju i građane i poduzetnike. Vama hvala za danas. Hvala vam.